Ovo je video o tome što bi se dogodilo da naše sunce eksplodira. Ta zvijezda u središtu našeg solarnog sustava, ta super vruća kugla koja nam daje toplinu i energiju i nevjerovatan ten. Pa to je tempirana bomba. Sunce je staro oko 10 milijardi godina, a očekuje se da će trajati još oko 5 milijardi godina. Nakon toga sunce će se proširiti i postati crveni div. Zatim će se smanjiti i postati mali bijeli patuljak. Umiruća zvijezda koja će se hladiti sljedećih nekoliko milijardi godina. Naravno, svi ćemo umrijeti prije nego što se išta od ovog dogodi. Ali ipak, možete li zamisliti kako bi vam bilo gledati sunce kako eksplodira pred vašim očima? Pomislili biste da bi solarna eksplozija bila najveličanstveniji vatromet koji je svijet ikada vidio. Ali u stvarnosti, vjerovatno ne biste ništa vidjeli. Sunce je udaljeno 150 miliona kilometara od Zemlje i potrebno je 8 minuta da sunčeva svjetlo stigne do nas. I dok se to može činiti super daleko, prilikom eksplozije sunca ne bi imali nikakve šanse za preživjeti. Da bi Zemlja bila potpuno sigurna od eksplozije, morali bismo biti udaljeni najmanje 50 do 100 svjetlosnih godina. Ali dobra je vijest da ako bi sunce eksplodiralo, udarni val koji bi nastao ne bi bio dovoljno jak da uništi cijelu Zemlju. Samo bi strana okrenuta prema suncu odmah cijela izgorila. Druga, sretna polovica Zemlje, doživjela bi porast temperature koji bi 15 puta bio topliji od trenutne površinske temperature sunca i doživjeli bi trajnu tamu. A bez sunčeve mase koja nas drži u orbiti, Zemlja bi vjerovatno odletjela u svemir, dok se njeni preostali stanovnici očajnički bore da prežive. Postoji šansa da bi se naš planet mogao uključiti u orbitu oko druge zvijezde, koja bi mogla pružiti istu svjetlost i toplinu kao naše sunce. Ali dok se to dogodi, svi bismo već nestali. Kada bismo unaprijed znali dan kada će sunce eksplodirati, mogli bismo skupiti čak 1000 godina vremena, pod uvjetom da imamo resurse da se toliko dugo održimo. A mogli bismo. Samo nekoliko metara ispod Zemlje kojom hodate, Zemlja održava temperaturu od oko 17 stupnjeva. Dakle, kad bismo imali dovoljno vremena za pripremu, civilizacija bi mogla nastaviti živjeti, preseljavanjem pod Zemlju, u ogromnu mrežu utvrđenih bunkera. Tjedan dana nakon eksplozije, površinska temperatura na Zemlji bi pala na minus 18 stupnjeva, a u roku od godinu dana temperature bi pale na oko minus 73 stupnja. U ovom trenutku oceani bi se počeli smrzavati. U roku od 1000 godina Zemljina atmosfera bi se zamrznula i uništila, ostavljajući Zemlju izloženu kozmičkom zračenju i udarima meteora. Nadajmo se da bismo do tog trenutka već našli novi dom. Dobra je vijest da ako bi sunce eksplodiralo, i da, to će se na kraju stvarno dogoditi. To se ne bi dogodilo preko noći. Kada sunce umre, to će biti dug, spor i naporan proces, koji će se odvijati milijardama godina. Sunce će postati toplije i svjetlije i počet će se širiti. Tijekom ovog procesa izgubit će svoje vanjske slojeve u svemiru, što će dovesti do stvaranja drugih zvijezda i planeta, na isti način na koji je nasljedna eksplozija velikog praska stvorila Zemlju. Tko zna, možda bi mogao nastati novi život. Možete li zamisliti drugu Zemlju? Novu ljudsku vrstu? Teško je predvidjeti kako bi naša galaksija mogla izgledati milijardama godina od sada. Posebno je teško zamisliti naš sunčev sustav bez velikog zlatnog sidra koje nas sve drži zajedno. Ali jednog dana u vrlo, vrlo dalekoj budućnosti, sunce će se proširiti, a zatim će se skupiti. Možda ostavljajući mjesta nekoj novoj zvijezdi da zauzme njegovo mjesto. I ako nekim čudom čovječanstvo još postoji, u tom trenutku gdje bismo mi mogli nastaviti živjeti? Možete li zamisliti vaše potomke kako se rađaju u svemirskoj postaji? To je priča za neki drugi video.